Ne samo Zvornik, već cijela Republika Srpska, pa i mnogi van nje, uključili su se u akciju prikupljanja sredstava za liječenje malog Aleksandra Gajića i stigla je dobra vijest. Prikupljeno je dovoljno novca za njegovo liječenje u jednoj klinici u Minhenu, u kojoj se mališan sada nalazi sa majkom. Jutro smo dobili predračun novi, tako da je znatno smanjen. Nećemo raditi transplantaciju matičnih ćelija, neće biti operacije sad. Tako da je sad iznos 174.400, mi smo skupili negdje, uplatili smo bolnicu oko 230.000, tako da za sad ima dovoljno. Oni su, evrima, da, da, u evrima. Oni su rekli da postoji mogućnost da na kraju liječenja bude cifra za jedno 20.000 eura veća, tako da smatramo da za sad treba zaustaviti ovu akciju. Želimo da se zahvalimo svim ljudima koji su nam pomogli, nismo ni sumnjali da se neće skupiti. Hvala svim dobrim ljudima još jednom. 15-mjesečnog Aleksandra čeka još dosta terapija i dugo liječenje, a pomoć su pružili i naši ljudi koji rade i žive u Minhenu i Njemačkoj. Aleksandar je sad trenutno u dobrom stanju. Čekamo da se malo oporavi pa da nastavi sa trećom terapijom. Koliko će trajati liječenje? Pa liječenje otprilike minimum godinu i pol dana će trajati. Toliko moraju biti tamo. Roditelji malog Aleksandra zahvalni su svima koji su pomogli, a takvih je mnogo. Svoj doprinos je dala i BN televizija, koja će i dalje pratiti zdravstveno stanje dječaka, čija bolest je ujedinila mnoge plemenite i humane ljude širom svijeta.